Dakle, u knjizi proroka Ezikijela, u 37. poglavlju, u prvih 14 stihova, prorok najprije ima viziju koju ću ja protumačiti s obzirom na stanje crkve u posljednjim vremenima. I zatim mu je dano proročanstvo za tu istu crkvu, a ja ću je protumačiti s obzirom na sveti poziv i poslanje koje crkva ima u ovim posljednjim vremenima. Da ponovim sad kad ste utihnuli. U knjizi proroka Ezikijela, u 37. poglavlju, prvih 14 stihova, jakne i ostale stvari stavite ispod klupe da ne šuškate, uključuje i vaše kese da vam nisu na dohvat noge, tako da ne lete tijekom predavanja i ne stvaraju buku i stres među ljudima koji su u duhu. Dakle, u knjizi proroka Ezikijela, u 37. poglavlju, prvih 14 stihova, prorok najprije ima viziju i ja ću je protumačit kako i valja s obzirom na stanje crkve u posljednjim vremenima, a onda daje proročanstvo za tu istu crkvu u tom istom stanju i ja ću to proročanstvo protumačit s obzirom na sveti poziv i poslanje koje crkva Isusa Krista ima u ova posljednja vremena. Ja ću čitati iz Jeruzalemske Biblije, pa kaže: I spusti se name ruka Jahvina ili Gospodnja. Kad kaže spusti se name ruka Jahvina, to isto kao što Ivan u Otkrivenju u prvom poglavlju 10. stih kaže: I bijah u duhu na dan Gospodnji. Ruka Gospodnja, duh Gospodnji. Dakle, duh Gospodnji je sišao na Ezikijela i on je imao viziju u duhu. I u tom duhovnom stanju vidio je duhovno stanje crkve i onda je prorokovao. Volimo te, Isuse. I spusti se name ruka Jahvina ili Gospodnja, i Jahve me u svom duhu izvede i postavi usred doline pune kostiju. I Jahve me u svome duhu izvede i postavi usred doline pune kostiju. Provede me kroz njih, svud oko njih, i gle, bijaše ih u dolini veoma mnogo i bijahu sasvim suhe. E sad, govoreći o kostima najprije, ja hoću da mi razumijemo koje je duhovno značenje kostiju. Kosti u riječi Božjoj predstavljaju ono što je čovjekovo vlastito, njemu najmilije od pale prirode. Time ljubav prema sebi, ljubav prema svijetu, i kad je čovjek u toj ljubavi, bio on i u crkvi, on pred duhovnim očima, a i pred svim nebesima, izgleda kao beživotan, kao kostur. I to je ujedno značenje kostiju u cijeloj riječi Božjoj. Volimo te, Isuse, o čemu malo poslije. Nadalje, sa kostima se u duhovnom svijetu podudaraju učeni, koji samo uče da bi učili, prihvatili znanje, a ništa ne primjenjuju u život. To su farizeji, zakonoznanci, koji duha nemaju niti ljubavi. To je forma bez života. I kad je crkva u tom stanju, to je kraj crkve. Volimo te, Isuse. Dakle,
Pa da ponovim, ovo je vrlo važno da razumijemo, jer on prorokuje ili daje riječ u to stanje. I spusti se name ruka Jahvina ili Gospodnja, i Gospod me u svome duhu izvede i postavi usred doline pune kostiju. E sad, dolina u riječi Božjoj, što ste već možda i čuli ako ste pažljivo slušali tumačenje kule babilonske iz Postanka 11, drugi stih. Dakle, dolina je ono nasuprotno gori ili planini, što predstavlja uzvišeni duhovni život, život u duhu, život u božanskoj ljubavi. Dolina je ono Bogu nasuprotno prizemno, puteno, požudno, tjelesno, Bogu protivno. Točno kao što je bilo prikazano u Babilonu, a i u ravnici gdje su bili gradovi Sodoma i Gomora, gdje se znate Lot nastanio, koji su bili uništeni po Postanku 13, stihovi volimo te Isuse 10 i 11 i također 19. poglavlje Postanka 25. stih. Stoga dolina puna kostiju prikazuje stanje u crkvi. Kad imaš otvoreno duhovno oko, a volimo te Isuse, mi ovdje imamo jednoga koji ima otvoreno duhovno oko. Dakle, da ponovimo, u Ezikijelu 37. poglavlje knjige proroka Ezikijela, u prvih 14 stihova, silazi duh Gospodnji na proroka i on ima viziju o stanju crkve, evo u posljednjim vremenima. I onda gledajući u to stanje, on moli, mogu li, hvala ti se, te kosti oživjeti, i onda prorokuje u duhu Gospodnjem. I to proročanstvo je ujedno, hvala ti Isuse, i sveti poziv i poslanje za Kristovu crkvu u ova posljednja vremena, što je ujedno i tema ovog seminara, koji je direktni nastavak, sad bi mogli navesti više seminara, ali direktni nastavak seminara Drugi bogovi. I spusti se name ruka Gospodnja i Gospod me u svome duhu izvede i postavi usred doline pune kostiju. Provede me kroz njih, svuda oko njih, i gle, bijaše ih u dolini veoma mnogo i bijahu sasvim suhe. I reče mi, sine čovječi, mogu li ove kosti oživjet? A ja odgovorih, Gospodaru, Jahve Gospodaru, to samo ti znaš. Tad mi reče, prorokuj ovim kostima i reci im, o suhe kosti, čujte riječ Gospodnju. O, volimo te Isuse, ovo je proročanstvo za crkvu posljednjih vremena, na koju se odnosi ovo proročanstvo, za sve one koji su dolina puna suhi kostiju, u kojima nema duhovnog života, koji su samo znanje, puni sebe, samo forma, obred, ceremonija, riječ, ali nema u njima duha Božjeg svetog i ne gore za spasenjem svijeta. O, volimo te Isuse. Tad mi reče, prorokuj ovim kostima i reci im, o suhe koste, čujte riječ Jahvinu. Ovako govori Jahve Gospodar ovim kostima. Meni se sviđa kad kaže u jednom prevodu the sovereign Lord, vrhovni gospodar. Vrhovni gospodar. Ovako vrhovni gospodar govori ovim kostima. Evo, ovo je jedini način kako se stanje u crkvi može promijeniti i u svakom pojedincu u crkvi koji dalje živi za sebe i ne služi gospodaru neba i zemlje po njegovom primjeru, naduhnut svetim Božjim duhom, koji ne gori u srcu od ljubavi Božje za spasenjem svijeta, po Ivanu 3.16. Ovo je jedini način i to je svrha ovog seminara. Volimo te Isuse. Ovako govori vrhovni gospodar, the sovereign Lord. Ovim kostima, evo, duh ću svoju dahnut u vas i oživjet ćete.
Nema drugog načina da mi oživimo životom Božim, da živimo život Božji u tijelu na što smo pozvani, osim ako se ispunimo Duhom Božjim svetim. Ovo je seminar, razgovori između mene i velikih slugu, između mene i Krista u mene. Neki bi rekli, pričaš sam sa sobom. To ti pričaš sam sa sobom, volimo te Isuse. Ja pričam s Isusom, koji u meni, hvala ti Isuse. I promišljanja o tome i onome što je rečeno u Svetom pismu i kroz pero velikih slugu. O krštenju u Duhu Svetome, o ispunjenju životom Božjim i o vatri ljubavi koja je neugasiva i neće se umiriti i nestaje dok ne vidi spašen ovaj svijet. U ime Isusovo ja vas blagoslivljam i otvorite vaša srca. U ime Isusovo ja zazivam Duha Božjeg svetog obećanog na sve nas. Po Ivanu 14 stihovi 16 i 17 da ostane s nama zauvijek. Jer nije nas uistinu ostavio kao siročiće. Po 18. stihu. Jer kao što je On živio i mi ćemo živjeti. Po Ivanu 14.19. U ime Isusovo. Amen. Tad mi reče, prorokuj ovim kostima i reci im, o suhe kosti, čujte riječ Gospodnju, ovako govori vrhovni gospodar ovim kostima. Evo, duh ću svoj udahnut u vas i oživjet ćete. Žilama ću vas ispreplest, mesom obložit, kožom vas obavit i duh svoj udahnut u vas i oživjet ćete i znat ćete da sam ja gospodar. E tad ćete znat kad vas ja svojim duhom ispunim da sam ja gospodar. I ja stadoh prorokovati kao što mi bijaše zapovjeđeno. Dakle, uočite kad se počela događat promjena među suhim kostima koje su bile vrlo suhe u dolini. Slušaj, i ja stadoh prorokovat kao što mi biješe zapovjeđeno i dok sam prorokovao nastade šuškanje. O, volimo te Isuse, ja vama moram reći da će biti šuškanja. Ja vama moram reći, bit će šuškanja. I nastade šuškanje i pomicanje i ja vama moram reći, bit će pomicanja. U ime Isusova možete me držati za riječ, bit će pomicanja. I bit će pomicanje i kosti se stadoše pribirat. Imate sliku? Počnu se primicat tamo gdje mi je Bogom određeno mjesto u skeletu. Pogledah i gle, po njima narasle žile i meso, kožom se presvukoše, ali duha još ne bijaše u njima. I reče mi, prorokuj duhu, sine čovječi, prorokuj i reci. Zašto sam odabrao Jeruzalemsku? Jer u mojoj Varaždinskoj kaže prorokuj dahu. Jer je riječ na hebrejskom za duh i dah ista ruah, kao i na grčkom pnuma. Pazi. I reče mi, prorokuj duhu, sine čovječi, prorokuj i reci, ovako govori Jahve gospodar, od svače ili vrhovni gospodar, the sovereign lord. Pazi, od sva četiri vjetra dođi duše i dahni u ova trupla da ožive. Nema drugog načina da budeš živ u Kristu osim po Duhu Svetom Božjem Kristovom. I ako ti nisi živ po tom Duhu Božjem Svetom Kristovom i ne živiš na ovoj zemlji poput njega, Ivan 14.19 i 1. Ivanova 4.17, to je zato što si suha kost. O, volimo te Isuse, u tebi je i dalje dominantno ono tvoje vlastito, Bogu protivno, imaš samo znanje bez volje da ga primijeniš u život. O, volimo te Isuse, i nije li to stanje crkve Kristove u ovim posljednjim vremenima? Pogledaj je u njezinoj grobnici. Pazi,
Dođi duše i dahni u ova trupla da ožive. I stadoh prorokovat kao što mi zapovjedi, i duh uđe u njih i oživješe i stadoše na noge. E sad, kad čovjek stade na noge, onda živi. Kad leži ili kad je mrtav, onda je prirodan, tjelesan, Bogu protivan. Kad stade na noge, onda hoda, onda je duhovan, jer živi po duhu Božjemu. I stadoše na noge, slušaj sad ovo, vojska vrlo, vrlo velika. Volimo te, Isuse. Jel vi znate da smo mi u ratu? Vojska vrlo, vrlo velika. Pazi, reče mi, sine čovječi, 11. stih, te kosti, to je sav dom Izraelov. E sad, mi ovo ne tumačimo s obzirom na povijesno značenje narod Izraela u ono vrijeme, ili s obzirom na povijesno ovo vremeno značenje, s obzirom na narod Izraela u ovo vrijeme. Mi ovo tumačimo kako i valja duhovno, sa pogledom na to da je dom Izraelov crkva Božja. Pazi, reče mi, sine čovječi, te kosti, to je sav dom Izraelov. Evo, oni vele, usahnuše nam kosti i propadne nam nada, pogibosmo. Ovo je stanje crkve, bez duha. Kad kosti kaže o sebi, to znači da je to stanje crkve koja je kosti. Kako je stanje crkve bez duha? Usahnuše nam kosti i propade nam nada, pogibosma. O, volimo te, Isuse. Zato prorokuj i reci im, ovako govori vrhovni gospodar. Jer vam se sviđa prevod the sovereign lord, vrhovni gospodar, ili ovdje Jahve gospod. Ja ću otvorit vaše grobove. Što bi bili grobovi? Pa duhovna smrt. Čovjeka u crkvi koji živi za svijet, koji nema duha Božjega. On se miče prirodno, ali je duhovno mrtav u grobu. I nema drugog načina da izađe iz groba, nego da se ispuni duhom Božjim, i to svetim, sa životom Božjim. Jer kao što kaže u Ivanu 6:63, duh je koji oživljava, tijelo ne vrijedi ništa. Duh je koji oživljava. Kao što kaže objavi 6.3.9.2, krštenje duhom, što je naš glavni učiteljski materijal iz objava čiste istine za ovaj seminar, prva rečenica, duh je onaj koji vas oživljava. Duh je onaj koji vas oživljava. O, volimo te, Isuse. Kakvi smo onda mi bez tog duha? Pa mi smo mrtvi u grobovima. Zato prorokuj i reci im, ovako govori Jahve gospod. Ja ću otvoriti vaše grobove, izvest vas iz vaših grobova, narode moj, i odvest vas u zemlju Izraelovu. Je li vi znate koja je zemlja Izraelova duhovno gledano? To je naša sveta božanska baština. Su baštinici Kristovi i baštinici Božji po Rimljanim 8:17, dionici božanske prirode po 2. Petrovo 1:4, sinovi Božji, gospodari stvaranja, istinska djeca Božja. Volimo te, Isuse. E, to je i ništa drugo duhovno gledano zemlja Izraelova. I znat ćete da sam ja Jahve, ili gospodar. Kad ćemo znat? Pa prije neće znat kad si mrtav. Kad otvorim grobove vaše i kad vas izvedem iz vaših grobova, o moj narode. Slušaj. I duh, 14. stih, prvih 14. stih, ovaj 14. I duh svoj udahnut ću u vas da oživite. I duh svoj udahnut ću u vas da oživite i dovest ću vas u vašu zemlju. I znat ćete da ja, Jahve gospodar, ne samo da govorim, nego i govorim i činim. Riječ je Jahve gospodara. O, volimo te, Isuse. Dakle,
Imamo na tri mjesta, ja ću vam na tri mjesta pročitati, Ezekiel je četvrti, da bi razumjeli tumačenje Manuel Swedenborga, nebeske tajne 148, formiranje Eve od Adama, od Adamovog rebra, postanak 2, stihovi 21, 22, i vi znate da je rebro isto kost. Volimo te Isuse, komentar na rebro ili kost. Dakle, gledano s neba, duhovnim očima, čovjek koji je u sebe, u svom samoljublju, izgleda kao nešto neživo, kao kostur bez mesa. A kad je oživljen od strane Duha Božjega, onda izgleda kao čovjek s mesom. I s time na pamet, evo Swedenborg navodi neke stihove, da vam bude zanimljivo, pa ću vam to i pročitati, Izaja 58.11, pa kaže: I Gospod će te vodit za svagda i dušu tvoju sitit u suši. I krijepit će kosti tvoje. E sad, ovo krijepit kosti tvoje, krivi prijevod, jer kaže učinit će živima tvoje kosti. And make thy bones alert, budnima, živima. I učinit će budnima i živahnima tvoje kosti. Vama je jasno da ovo nije slučajno kad kaže tvoje kosti će učiniti živima, da to nije slučajno tako navedeno, da ima jasno duhovno značenje. I ti ćeš biti kao vrt zaliven i kao izvor vode čije vode ne presušuju. A onda imamo u Izaji 66.14, samo da vam dokažem da kosti nisu kosti u Svetom pismu, da kosti predstavljaju duhovno gledano izvjesno stanje, kao što je sad bilo ukazano kroz proročanstvo i viziju proroka Ezekijela u 37. poglavlju u prvih 14 stihova. Slušaj, 14. stih Izaje 66. I kad to vidite, srce će vam se radovat i procvas će vam kosti kao zelena trava. Jel vi mislite da on slučajno kaže da će nam procvast kosti? Zašto nije rekao da će procvast kamen, recimo? Da će procvast, recimo, višnja? I procvast će vam kosti kao zelenilo i ruka Gospodnja očitovat će se na slugama njegovim. O, volimo te Isuse. I također imamo u Psalmu 35, 10. stih: sve moje kosti će reći. Slušaj ovo. O Jahve, tko je poput tebe? Je li vi mislite da će stvarno sve moje kosti reći? O ne. Nego kad te prožme Duh Božji Sveti, kad te oživi, onda ćeš shvatiti da istinski život sam u njemu. Sve će moje kosti reći. O Jahve, tko je poput tebe? Pazi, točka za promišljanje. Točka. Točka. E sad bi vi trebali o ovome promisliti. Svaki od nas treba primiti Duha Božjega. Ne mogu ga ja primiti namjesto tebe. Mogu ga dijeliti. Mogu ti pomoći da ga primiš. Ali ga ti moraš primiti. A najvažnije, ti moraš živjeti u Duhu. Ti možeš posredstvom nekog primiti mjeru Duha, ali nitko nikad ne može živjeti život Duha namjesto tebe. Na to si samo ti pozvan. O, volimo te Isuse. Ovo je proročanstvo za crkvu posljednjih dana. Sveti poziv. Pazi, ovako kaže u 4. poglavlju svoje knjige, puni ili potpuni blagoslov pedesetnice, pedesetnica ili izljev duha, to znate, dijela 2. poglavlje, sad već i za vas poznati čuveni Andrew Murray, u 4. poglavlju naziva kako li se malo uživa. Što kako li se malo uživa? Puni blagoslov Pentekosta, koji nam je svima dostupan, koji je crkvi prijeko potreban, zbog čega je crkva iz dijela apostolskih bila to što jest, kao i u procesu vremena svaki veliki sluga. Nikad ne bi bio niti jedan od njih veliki sluga da nije uživo puni blagoslov Pentekosta. Stoga i dalje govorimo, i krasno mu je ovo poglavlje, ja ću ga podijeliti na 5 predavanja kroz uvodnu riječ, da bi vidjeli kako on sagledava stanje crkve,
koja je u oskudici dok ne uživa puni blagoslov Pentekosta, a to skoro nitko ne uživa. Pa kaže ovako, i dalje govorimo o stanju crkve. Kad nema u njoj istinskog života, kako se to na van prikazuje? I kad vidimo kako se na van prikazuje, vidjet ćemo jasno da u njoj nema duha. I prema slijedu uputa iz blaženstava zgore, od Mateja 5. poglavlje stihovi 3 do 6, mi razumijemo da je prvi korak prema uzvišenim stanjima blaženstva da spoznamo da smo siromašni duhom. Dok ljudi to ne spoznaju, a većina ne spoznaju, u njima se nikad neće razviti žudnja za tim blagoslovom, koja je u stvari glavna tema ovog seminara. Jer ja ću završiti ovaj seminar kad primim mir na srce, da ste čuli sve što vam je potrebno da žudite za Duhom Svetim u svoj punine. Tad ću prekinut, jer ja namjesto vas ne mogu žudjet. A nitko neće žudjet dok nije spoznao u kakvoj oskudici i koliko je siromašan i jadan i bijedan dok je u sebi i dok ima samo znanje, a nema život duha. Dakle, Andrew Murray, nekoliko odlomaka iz njegove knjige, puni blagoslov pedesetnice iz četvrtog poglavlja, kako li se malo uživa, i onda daje pet uvida. Ja ću danas proći jedan, ali najprije uvodna riječ. Posvuda, ovo je vrlo važno, prema uputama Isusa Krista kroz blaženstva zgore, do šestog stiha, kad kaže blaženi su gladni i žedni, pravednosti gladni, oni će se nasjetiti, ima cijeli svijet koji dovodi do glade, i mi moramo doći do toga da uistinu žeđamo i da smo gladni za Duhom Božjim, jer to je uvjet da primimo. A prvi korak je blaženi su siromašni duhom. Jer dobar broj ljudi misli da imaju duha dok su mrtvi, dok nisu ništa drugo nego suhe kosti. Vrlo suhe. Kako znamo da su suhe kosti? Pa gdje im je služba evangelizacije na koju su svi kršćani pozvani svetim pozivom? Ovolimo te, Isuse. Pazi, posvuda među djecom Božjom čujemo pritužbe na slabost i grijeh. Hoće reći, svugdje se čuje iz crkve Bože kako ljudi jadikuju zbog svoje slabosti, kako ne mogu nadvladati grijeh. Među onima koji se tako ne žale, krasan komentar, postoji razlog za bojazan s ove strane, da se njihova šutnja može pripisati prisutnom neznanju ili samodopadnosti. Ko što bi rekla moja žena kad ja propovjedam ovakve teme i svi smrtno ozbiljni, a njih pet stoji nasmijano. Kaže ona, tih pet ili su totalno glupi, ništa ne kuže, ili su oni sve nadvladali i u punini su duha. Znaš, postoji opravdan razlog da sumnjamo da je tih pet, kad pogledaš njihov život, koji se jedini smješkaju, jednostavno u neznanju o tome kakvi su, jer nema pravo mjerila. Jeste uhvatili što je rekao? Dobro? Od najveće je važnosti da svoje misli usredotočimo na ovu činjenicu. Koju? Pa slabost crkve. Slušaj, sve dok ne dođemo do potpunog uvjerenja da je stanje crkve obilježeno sa bespomoćnošću. Nije li to što obilježava Kristovu crkvu? Bespomoćnost u odnosu na što? Pa recimo bolest. Bespomoćnošću, i da je ništa ne može obnoviti osim povratka u život kroz puno uživanje blagoslova pedesetnice. Što se dogodilo na dan pedesetnice ili dan duhova? Pa izlio se po prvi puta obećani Duh Sveti Božji nakon žrtve na križu, kad je grijeh bio dokinut i ljudi su mogli preći smrti u život i onda se ispuniti duhom i postati ono na što su pozvani, a to je sluge Gospodnje. Pazi,
što dublje, vrlo važno, što dublje osjećamo svoj nedostatak, to ćemo brže željeti i dobiti obnovu. Ja ću to tumačiti naravno kroz seminar, ali evo skrećem vam pažnju, ovo inače ljudi ne znaju, da je slijed blaženstava u stvari zakoniti slijed promjene u čovjeku iz jednog stanja u drugo, prema najvišem stanju predanja. Pazi, a sve počinje sa blaženi su siromašni duhom. Zato mi moramo krenuti od uvida u stanje crkve, da svi spoznamo koliko je stanje ozbiljno. Jer većina ne spoznaju, jer nemaju pravo mjerilo, niti sebe sagledavaju na svjetlu riječi Božje. Blaženi siromašni duhom, nakon toga blaženi ožalošćeni. Jer kad spoznaš kakvo ti je stanje duha, onda je sljedeće stanje da si ožalošćen. Onda blaženi krotki, onda više nisi toliko pun sebe, a kad nisi pun sebe, spreman si da se ispuniš njime. Dok si pun sebe, ne može to on ispuniti, a pun si sebe dok si ohol. A pun si sebe dok ne spoznaš koliko si stvarno siromašan duhom, dok si pun sebe i onda se ne ražalostiš i onda postaneš krotak. E onda, kao četvrta stepenica, blaženi su gladni. Prijatelji moji, tati se razvije glad i to je naša tema. Samo nemojte to nikome reći, tako da i nastavak seminara bude zanimljiv. To nam je glavna tema. Ta glad mora biti neutaživa dok se ne ispunimo sa svom puninom Božjom. Slušaj, krasno komentira. Što dublje osjećamo svoj nedostatak, to ćemo brže željeti dobiti obnovu. Pomoći će nam probudit čežnju za ovim blagoslovom. Kojim blagoslovom? Koji je počivao na crkvi kroz cijela djela apostolska. To nam je danas vrlo važna podtema, da razumijemo da smo mi pozvani na isto. Istim obećanjem, istom milošću. Jer kad je Petar ustao nakon što su se ispunili duhom u gornjoj sobi, djela 2:1-4 po obećanju Kristovom, i to je iz Luke 24:49, volimo te Isuse, i djela 1:4-5-8, što ću kasnije citirat, i kad su se ispunili duhom i prorokovali u jezicima i slavili Boga, izbunili sav narod u Jeruzalemu, ovi misli da su pijani, a Petar je ustao, volimo te Isuse, rekao, to je tek treća ura dana, ne, nisu pijani, nego ovo ono što piše u što je prorokovo prorok Joel. I onda u dijelima 2:17-18, volimo te Isuse, on daje proročanstvo. Slušaj, ne, ovo je ono što je prorokovao prorok Joel. U posljednje ću dane izlit svoga duha na svako tijelo. Stoga to što su oni primili i imali, zbog čega su bili to što jesu, po proročanstvima Božjim za koja smo vidjeli da se kroz njih u suhe kosti udahnjuje život, to isto proročanstvo važi i za tebe, a pogotovo u posljednje dane. Vi znate da su ovo posljednji dane. U posljednje ću dane izlit svog duha na svako tijelo. To znači otprilike da se ne možeš izvući, jer ti bi bio jedan od svako tijelo. E, to ti je ukrao đavo, ako to ne znaš i za time ne žudiš. Ako živiš, hvala ti Isuse, išta manje od te punine na koju smo pozvani. Pazi. Pomoći će nam probudit čežnju za ovim blagoslovom i pronaći način da ga dobijemo ako ozbiljno razmotrimo koliko se malo on uživa u crkvi. I koliko je crkva daleko od onoga što njezin gospodara, to je Isus Krist, ima spremnosti i moći učiniti s njom. I onda daje pet uvida, od kojih je prvi onaj kojeg ćemo sad pročitati u cijelosti, a ja ću vam ih najprije pročitati u naslovu svih pet, da i vi jasno vidite, ako samo malo promislite, kako se može vidjeti u tvom životu i u životu drugih, da li uživaš taj blagoslov duha po tvom životu u svijetu. Broj 1.
Promislite, to ćemo proći sad odlomak u cijelosti, ali samo naslove. Promislite, na primjer, pogledajte, kako malo sile ili nadmoći nad grijehom postoji među djecom Božjom. Pa ljudi ne mogu nadvladati najosnovnije poroke. 30 godina prođe, on je svladan od istih poroka. Pazi, to je znak da nisu žive. To znači da ima ili malo života ili da nisu živi. Promislite, na primjer, kako malo sile ili vlasti nad grijehom postoji među djecom Božjom. Drugo, promislite samo koliko je malo razdvojenosti od svijeta. Pa ljudi žive u svijetu. Ne mogu se odvojiti. Pa to znak da si mrtav, koji je svijet. Promislite, broj 3, samo koliko je malo postojanosti i rasta u vjeri. Ono, uvijek, zauvijek, stalno, nikad ne prestaje moj rast i prate me sve veća i sve silnija djela. Ja sam postojan, neuzdrmiv, stalan na putu. Broj 4, promislite samo koliko je malo sile za služenje među neobraćenima. Koliko malo ljudi uistinu evangelizira i imaju silu za to. Misli se pravu silu. I broj 5, promislite samo koliko je malo voljnosti za žrtvovanje sebe u svrhu širenja kraljestva Božjeg. Dakle, spremnosti na žrtvu. Da si spreman uistinu dati sve za sve, da bi spasio ljude. Dakle, po ovome se može jasno vidjeti u kakvom stanju crkva. Mi ćemo se tome vratiti svakog predavanja po jedan odlomak, a evo sad prvi. Prvi je, dakle, jasan dokaz, ja bih rekao, siromaštva duha u crkvi. Promislite, na primjer, kako malo sile nad grijehom postoji među djecom Božjom. I onda kaže Andrew Murray, duh pedesetnice je duh sveti, duh Božje svetosti. Kad je sišao na učenike, kakva se preobrazba dogodila u njima? Njihove su tjelesne misli promijenjene u duhovni uvid. Njihov ponos u poniznost, njihova sebičnost u ljubav, njihov strah od čovjeka u hrabrost i vjernost. Grijeh je bio prognan i izbačen ulijevanjem Isusovog života i neba. Život koji je gospodar pripremio za svoj narod je život pobjede. To doista nije pobjeda u tolikoj mjeri da neće biti zle kušnje, nit da će sklonost grijehu, unutarnja griješnost, biti potpuno iskorijenjena iz tijela. Ali treba doći do pobjede takve vrste da će živa snaga duha koji nas ispunjava, prisutnost spasitelja koji prebiva u nama, držat grijeh u pokornosti kao što svjetlo pokorava tamu. E sad, stihovi na ovu temu su 1. Ivanovoj 3. poglavlje, 4. do 9. stih i 18. stih. Ukratko, da ne čitamo sad, kaže ovako, rođeni od Boga je čuvan od rođenog od Boga velikim slovom i zli ga ne dotiče, on ne griješi. Jer je život Božji u njemu, a Sin Božji se očitova u njemu da razori djelo đavolje. I tko u njemu ostaje ne griješi. Ko griješi nije ga niti vidio niti upoznao. Niko živ te stihove ne spominje, nikome ne znači ništa i misle ljudi da su ti stihovi naučna fantastika. Ne, to vam je doslovna istina. Ja vam moram reći, ja se osobno nisam borio protiv stvari kao što vidim da se ljudi bore, jer me duh ispunio i ja sam to jednostavno ostavio za sebe. Jeste sa mnom? Dok vidim ljude desecima godina se bore oko istih stvari i ne nadvladavaju jer se bore u svojoj snazi. I ja vam imam jednu vijest, nije možda radost, a nećete nikad nadvladati svojom snagom. Zato se 1. Ivanova 3.8 objavio Sin Božji da razori djela đavolja, tko u njemu ostaje ne griješi.
Volimo te Isuse. I po ovome se vidi je li crkva živa ili mrtva. Ovi tamo vladajućoj crkvi, njihova kruna kršćanstva, ja sam griješnik do kraja života, ali Bog je milosrdan i što griješim svakodnevno, bez nade da ću se ikad promijeniti, on mi oprosti. Da, oprostio te, ali ostaješ griješnik i kad umireš kao griješnik kojemu se oprostilo, ideš u pakao gdje idu svi griješnici. Stoga nije bit ne griješit. Nije bit da ti se oprosti kad si sagriješio. To je bilo u starom zavjetu. Bitno je da ne griješiš više. To je stari zavjet. To je stari zavjet. Jeste sa mnom? O, volimo te Isus. Ja vama moram reći da ovdje Andrew Murray, znate ono kad u sredu pogodiš ono pikado kad igraš. Radimo na Mateju 5.3. Blaženi su siromašni duhom, da spoznamo svoju manjkavost i nedostatak, svoju mlačnost, svoj poraz, svoju smrt, da možemo uistinu razviti žudnju, da se možemo poniziti, postati krotki, ražalostiti nad svojim stanjem. Volimo te Isuse. Da, da možemo zakukati, zaplakati, da nam se smijeh pretvori u žalost, da se približimo Bogu i On će se približiti nama. Volimo te Isuse, po Jakovljevoj 4, stihovi 8 do 10. Volimo te Isuse. Slušaj, pa ipak u kolikoj maloj mjeri mi vidimo moć za pobjedu nad grijehom u crkvi Kristovoj. Naprotiv, koliko često, čak i među ozbiljnim kršćanima, vidimo mnogo neistinitosti i nedostatak časti, ponosa i samopoštovanja, koliko sebičnosti i nedostatka ljubavi. Koliko se malo tragova Isusove osobnosti ili ličnosti time poslušnosti, poniznosti, ljubavi i potpunog predanja volji Božoj vidi čak i među Božjim narodom. Istina je da smo se toliko navikli na ispovijedanje grijeha i nevjere, neposlušnosti i nazadovanja, da se to više nit ne smatra sramotnim, a to je ljaga i sramota za Krista. Jer ako je to zbog čega je umro, ako je to što Duh Sveti može učiniti po riječi Bože, onda je to sramota za njega i žrtva mu je bila uzaludna. A donosi mu slavu i čast kad mi živimo 1. Ivanovo 3, stihovi 4 do 9 i 5.18, kad nas čuva zloga, kad nas zli ne dotiče, kad smo u njemu, kad su djela đavolja razorena, ili ima ovdje netko tko ne zna da je grijeh djelo đavolje, kad su djela đavolja razorena i kad ne griješimo, e onda je to, volimo te Isuse, blagoslov kojeg nam je stekao na križu. Ovo drugo je sramota. I ako ih sretnete, možete im slobodno reći da sam im to ja rekao i dati im vizitku za ovo predavanje. Možda se neki još i spasi od njih. Pazi, istina je da smo se toliko navikli na ispovijedanje grijeha i nevjere, neposlušnosti i nazadovanja, da se to više ne smatra sramotnim. Ispovijedamo se jedne pred drugima, a nakon molitve počivamo utješeni i zadovoljni. Evo, ja sam tako, pala priroda. To će te dovesti u pakao, prijatelju. Ha, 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 neće te biti smiješno. Ne možeš 10 godina gori, ja sam takav. To znači da se ne želiš promijeniti, da uživaš. E to su koste. Ne samo čovjekovo vlastito, kaže Svedemor, nego ono što mu je milo. Kako će se, drugi bogovi, duh Božji probiti? Pa nikako. Zato i nema dijela na koja smo pozvani. U Kristu Isusu. Kad si pun sebe. O, braćo, radije se osjećajmo poniženo i tugujemo zbog toga. To je zato što se toliko malo punog blagoslova, duha, uživa ili traži, da djeca Božja još uvijek čine toliko grijeha i stoga imaju toliko toga za ispovjedit. Jeste čuli ovo? Slušaj ovo.
To je zato što se tako malo punog blagoslova duha, što nisu ljudi ispunjeni duhom, ili uživa ili traži da djeca Božja, dakle vjernici, još uvijek čine toliko grijeha i stoga imaju toliko toga za ispovjediti. Neka svaki grijeh, bilo u nama samima ili drugima, posluži kao poziv da primijetimo koliko među nama nedostaje duha Božjega. Blaženi su siromašni duhom, njihovo je kraljestvo nebesko. Neka nas svaki neuspjeh u strahu Gospodnjem, u ljubavi i svetosti i u potpunom predanju volji Božjoj samo sve više potiče da zazivamo Boga da ponovo dovede svoj duh u punu vlast nad cijelom Kristovom crkvom. O, volimo te Isuse, i ovo je trenutak kad slobodno možete reći amen. Ili ja o meni, ovisno s koje si strane ove moćne istine. Dakle, ako se podsjetimo koji je jedini način da se promijeni ovo stanje crkve. Prema proročanstvu koje je dano Ezikijelu u 37. poglavlju u prvih 14 stihova jeste jedino dođi duše i dahni u ova trupla da ožive i duh uđe u njih i oživješe i stadoše na noge. Ovo čitam nekoliko stihova. I kaže i duh svoju dahnuću u vas da oživite i evo duh ću svoju dahnut u vas i oživjet ćete. Dobro, je li mi imamo neko proročanstvo tu za nas, za naše vrijeme, volimo te Isuse? Proročanstvo o duhu koji oživljava. Nemojte zaboraviti. Prema Ivanu 6.63, drugim Korinčanima 3.6, zdravoj pameti i objavi 6.3.9.2, prva rečenica, duh je Božji koji oživljava. Život od Boga u našu smrt. E sad, proročanstvo za crkvu dano je od strane Isusa Krista pred njegov odlazak na nebo, gdje je uzašao da bi u sjedinjenju s Ocem i to savršeno, Ivan 10.30, volimo te Isuse, savršeno sjedinjenju, izlio svoga duha Božjega. I da bi crkva jednom kad su joj grijesi oprošteni mogla primiti puninu. I time da se Krist nastani u crkvi kao u svome tijelu, jer je tijelo iz Nazareta proslavljeno, i da nastavi kroz nju živjet život pobjede, istinski život na što smo pozvani. Nema drugog načina, niti je dano sinovima ljudskim u Božjem naumu, osim ono što je prikazano na dan pedesetnice. To je plan i program i to je izvedba. Volimo te Isuse. Dakle, djela, znate, djela apostolska, djela Duha Svetoga kroz prvu crkvu, djela apostolska, prvo poglavlje, stihovi 4, 5 i 8, dakle, obećanje i onda ispunjenje obećanja u dijelima 2 stihovi 1 do 4 i onda Petrovo objašnjenje u dijelima 2 stihovi 14 do 18. Dobro, kaže dok je s njima jednom blagovao u Jeruzalemu. To bi bilo nakon smrti, a prije uzašća. Isus zapovjedi učenicima da se ne udaljavaju iz Jeruzalema, nego da čekaju obećanje očevo. To je proročanstvo. Dakle, prorokujemo riječ koja u sebi ima duh i život. Ivan 6.63. I kroz riječ sila se oslobađa i kad je ljudi prime, daje im život. Jeste samo vrlo važno. Dakle, prorokujemo. Pazi, ne udaljavajte se iz Jeruzalema, nego čekajte obećanje očevo koje čuste od mene. Ivan je krstio vodom, a vi ćete domalo biti kršteni, ispunjeni, uronjeni u Duha Svetoga.
i primit ćete 8. stih silu kad Duh Sveti siđe na vas i bit ćete mi svjedocima, jer to je razlog kojeg navodi, koji čini ispunjenje Duhom Svetim nužnošću. Mi smo pozvani da budemo sluge Gospodnje, vojska vrlo, vrlo velika. Pazi. I primit ćete silu kad Duh Sveti siđe na vas i bit ćete mi svjedoci u Jeruzalemu, svoj Judeji, u Samariji i sve do kraja svijeta. I onda su oni čekali 10 dana. Dobre, kako su čekali 10 dana kad je 50-nica? Zato što on bio s njima prije toga 40 dana, volimo te Isus. Volimo te Isuse. I onda na dan 50, to je vrlo važno. Dakle, ovo je kako primamo život. Ne moraš tražiti dalje i drugo. To je to. Zato je zapisano. Mi ćemo dokazati slučaj da je ono što su oni doživjeli za sve nas i da je to što trebamo tražiti da budemo kao i oni na što smo pozvani. O čemu čitam u Djelima apostolskim i naravno kroz zapise o životima velikih sluga. Slušaj, i kad dođe dan 50-nice, svi bijahu jednodušno na istom mjestu i odjednom nasta huka s neba kao kad se digne silan vjetar i ispuni svu kuću gdje bijahu sjedili. To znači ne morate stajati, ne morate klečat, ne morate se prostrijeti na pod, a i možete, ali nije bitno. Oni su sjedili. I ukažu im se razdijeljeni jezici kao od ognja, te siđe po jedan na svakoga od njih. I svi se ispuniše Duha Svetoga i počeše govorit drugim jezicima kako im već Duh davaše zborit. Nakon toga su ih ljudi u Jeruzalemu, ljudi bogobojazni iz svakog naroda pod nebom, i sad navodi narode i narodnosti, čule da svi govore na njihovom jeziku, a znali su da su neoki ljudi Galilejci. I to je stvorilo pometnju, i to je stvorilo, volimo te Isuse, čuđenje. I oni su smatrali da su se ovi napili i to mladog vina. A mi smo već vidjeli više puta među nama kako izgledaju ljudi koji su se napili duha. I to po Efežanima 5.18. I svi znate slučaj naše čuvene bake Đurđice. Ona je doista, kad je u duhu, baš ko pijana. A nije ni ovdje druga naša draga baka Ružica u boljem stanju. Volimo te Isuse, ona izgleda ko kroničar. Hvala tebi Isuse, ona ne može na nogama stajati. Nju odnesu, hvala ti Isuse, koliko je u duhu. Amen. Tako da mi znamo točno koje stanje i na što se ovo odnosi. I slušaj, sad ćemo čitati od 14. do 18. stiha i onda ćemo se ukopati. Jer imam vam poruku za danas. Današnja poruka je na svako tijelo. Ne možeš izbjeći da hoćeš. Mislim, možeš izbjeći na svoju štetu. Na svako tijelo. Na svako tijelo. Slušaj, a Petar zajedno sa 11-oricom ustade, podiže svoj glas i prozbori im: ljudi, židovi i svi vi što boravite u Jeruzalemu, neka vam ovo bude znano i poslušajte riječi moje. Dakle, Petar pun duha i sad govori. Dakle, kroz objave čiste istine, kako i valja, kad govori o krštenju Duhu Svetome i izljevu Duha Svetoga što dođe na isto i sukladno ispunjenju Duhom Svetim što govori na što dođe na isto i govori o istome, kao prvi znak i prva funkcija i svrha i najvažnija je da govoriš, da propovidaš evanđelje u sile, u mudrosti Božjoj. I ako ti to ne možeš, a pozvani smo svi ovim proročanstvom, jer ja ću danas završiti sa proročanstvom, tako se život počinje očitovati u kostima, to je zato što nemaš duha. Jer rekao je da će izlit svoga duha na svako tijelo. To znači da si zakinut vlastitom krivnjom, da te Sotona okrao.
Zato nemaš službu, jer ona može biti samo po duhu. Pazi, ljudi, Židovi, svi vi što boravite u Jeruzalemu, neka vam ovo bude znano i poslušajte riječi moje. Ta nisu ovi pijani kako vi mislite, jer tek je treća ura dana, nego je to ono što je rečeno po proroku Joelu. Sad u nekim Biblijama, recimo kod mene u Šariću, je prorok Joel, ovi stihovi su prorok Joel treće pogled, stihov 1 do 5. Ali ja sam naučio i odrastao na King Jamesu. Tamo je prorok Joel 2 stihovi 28 do 32. Volimo te Isuse. Tako da u proroku Joelu, čisto da znate, pa ako vaša Biblija ne odgovara tome, znate da se ljudi po putu izgubili. Više ni Biblije ne možeš citirati normalno. Hvala ti Isuse, pazi. Ta nisu ovi pijani kako vi mislite, jer tek je treća ura dana, nego je to ono što je rečeno po proroku Joelu i onda proročanstvo. E sad, svako proročanstvo koje ćemo ovdje proglasiti na ovom seminaru, a ne mislim danas nego na cijelom seminaru, je za vaše promišljanje. Jer kroz proročanstvo se kosti počinju micat, počinje šuškanje i primicat se i počinju se spajat da bi se pojavilo meso, a oni stali na noge. Vojska vrlo, vrlo velika. Stoga molim vas, ovo je sve bilo rečeno da bi došli do toga da ozbiljno shvatimo proročanstvo. Pazi. Nego je to ono što je rečeno po proroku Joelu. E, o tome ćemo razgovarat i o tome vam valja promišljati. I dogodit će se u posljednjim danima, govori Bog. Molim vas da uočite, sad usporavamo. Sad idemo polako, smanjujemo brzinu. Ovo je bilo proročki nadahnuće, znate, ono ne prorokovanje, nego ono iz 1. Korinčana 14.3, ohrabrenje, utjeha i izgradnja crkve, pazi. Ali sad idemo polako. E sad već morate početi misliti. Sad usporavamo da imate prostora za misliti. Ovo je vrlo važno. Pazi, ovo proročanstvo se odnosi na ono što se dogodilo na dan pedesetnice. I u tom proročanstvu kaže da je to za svako tijelo. Time, ono što se dogodilo na dan pedesetnice je za sve nas. I to je Božji plan i naum za sve nas, za njegovu crkvu. On kroz to želi ostvariti svoj božanski cilj. A ovo je izvedba koju nam je On uredio. I dogodit će se u posljednjim danima, govori Bog. Jer budući da mi ne stanemo da bi razmislili i promašimo bit, onda nam se on objavljuje dodatno i onda imamo objave s ovim proročanstvom gdje nam on tumači proročanstva da nas prosvjetli i ispravi opet da bi se i u nama ostvarilo što se u njima ostvarilo na dan pedesetnice. Zbog čega su oni i mogli ostvariti to što jesu kroz djela apostolska, a na što smo i mi pozvani kao crkva posljednjih vremena. E, prijatelju moj, o tome trebaš misliti. Jeste sa mnom? Ovo je vrlo važno da se ovdje razumijemo. Sad ide onaj dio o promišljanju, znate. Tu ćeš se mora sam sa sobom popričati. Jer tu ima nekoliko tehničkih problema koje moramo riješiti i njih ćemo udarati oštro. Pazi, nego je to ono što je rečeno po proroku Joelu. I dogodit će se u posljednjim danima, govori Bog, da ću izlit od duha svoga. Zašto od duha? Zato što je jako puno još duha ostalo kod njega, kojeg mi ne možemo primiti čak i kad se napunimo do preljevanja. Od duha svoga na svako tijelo.
na svako tijelo. Molim vas da uočite da je Petar ustao pun Duha Svetoga, obratio se neukima i dao im objašnjenje kroz ovo proročanstvo. I da proročanstvo Božje nama objavljuje da će Bog u posljednjim danima, što mu je i sveta namjera, izlit od svoga duha na svako tijelo. I kad se to dogodi, to ćemo dokazati kroz seminar, onda se i nama mora dogoditi što se dogodilo i njima. Jer to je Božji plan i program i naum i izvedba za sve nas. A budući da su većina van plana i programa i nije im pred očima Božji, nego njihov neki vlastiti sotonski cilj, i ne streme oni k toj izvedbi koja nam je ponuđena, zato je crkva toliko malo blagoslovljena, bespomoćna i neučinkovita za Krista. Imamo kosti u dvorani, puno znanja za što, kad ćeš se pokrenuti. Puno znanja za što, kad ćeš se pokrenuti. Evo recimo Swedenborg, komentar na učene u crkvi, njegova duhovna iskustva 5.1.4.1. U drugom životu oni se podudaraju sa kostima koji su proučavali različite nauke, ali nisu ništa primjenjivali posredstvom njih, poput onih koji su proučavali matematiku samo da bi izmislili pravila, ali nisu obraćali nikakvu pažnju na primjenu tih pravila, poput onih koji su studirali fiziku i kemiju samo zbog eksperimentiranja i nijedne druge svrhe, i također oni koji su studirali filozofiju i kako bi izmislili pravila i izraze samo zbog izraza, a i zbog nikakve druge svrhe, nikakvog poboljšanja u životu, dakle, i slično u drugim stvarima. Oni također koji su postali kosti kad se raspravljaju, jedva da o ičemu drugome raspravljaju nego u svezi toga da li neka stvar jeste ili nije. Hoće reći, samo bi se bez veze. Znate što ja napravim s tim ljudima? Jer ja ih procijenim, ja vidim što je u njima. Doviđenja. Ima ja prijatelju posla. Ti to što vidiš da on ništa ne kuži, on bi sad raspravljao je li to tako ili nije tako, i tako bi on vrtio to danima. To su sve koste. Otud je jasno, kaže Swedenborg, prevodim na licu mjesta, da je najveći dio učenih unutar crkve postao kostima, postao kosti. I to su oni koji su senzualni, dakle puteni, tjelesni do najvišeg stupnja. I u ovom je također stanju crkva u današnje vrijeme, i stoga je došao njezin kraj. Evo, čisto da znate, volimo te Isuse, što se tiče kostiju, da ni one nisu spomenute slučajno u Svetom pismu. Dakle, vraćamo se, nema drugog načina, nema drugog načina nego ovaj način koji nam je objavljen u Svetom pismu, u Djelima apostolskim. Nema drugo. Ovo je to. I ako nemaš ovo na što si pozvan, to je zato što si tu zapeo. Tu i tako. Slušaj. I dakle, ustao Petar pun Duha Svetoga i gledao ono što se dogodilo kad je Duh sišao po prvi put, i oni se ispunili Duhom, jer kaže, pazi, Djela 2.33, možemo 32.33, govori Petar također njima, toga Isusa uskrisi Bog, čemu smo mi svjedoci. Slušaj, desnicom, dakle Božjom uzvišen, to znači silom Božjom ili silom uskrsnuća, to je Božja desnica, i primivši od Oca obećanje Duha Svetoga izlio ovo što vi sad gledate i slušate. Dakle, to što oni gledaju i slušaju, nakon što se Duh izlio, to je obećanje, to je proroštvo, i to je Božji plan i program za cijelu crkvu. Bez toga je takva kakvu je vidimo, bez života. Što to znači? Pa ne može nadvladat grijeh. Nema postanog rasta u vjeri. Nema voljnosti za žrtvu. Nema odvajanja od svijeta. Samo znanje bez primjene. Jel ovo vi razumijete? Dakle, vi morate čitati Djela apostolska da vidite na što smo pozvani, jer je Duh Sveti Boži isti. Žrtva na križe za sve i milosti stečene tim putem su za sve. Dakle,
I dogodit će se u posljednjim danima, govori Bog, da ću izlit od duha svoga na svako tijelo. Pazi, slušaj sad ovo. I prorokovat će sinovi vaši i kćeri vaše. Što će se prvo dogodit kad se duh izlije? Pa čitaj Djela 1.8, čitaj Luku 24.49, 48.49, pa bit ćete mi svjedoci. To je bit. I o tome seminar. Veličanstveno to dotiče objava. Vidit ćete, reći vam kad dotiče veličanstveno, iz jednog ugla koji će vas razveseliti i zamisliti. Slušaj, vrlo važno. Pazi. U posljednjim danima ću, dakle, riješeno. To je to. Ne moraš se pitat hoće li, jer to njegova volja. Riješeno. Duh se izlio. Sad je na nama se otvoriti na pravi način, o čemu na seminaru, da primimo i primamo i primamo iz punine u puninu, iz slave u slavu, iz milosti u milost. I dogodit će se u posljednjim danima, govori Bog, da ću izlit od duha svoga na svako tijelo. I prorokovat će sinovi vaši i kćeri vaše, i vaši će mladići gledat viđenja, i starci vaši sanjat sne. Uglavnom, dakle, i čista istina to naglašava, to je zbog riječi Božje i svjedočanstva, prije svega. Pazi, što više i na sluge svoje i na sluškinje svoje u one ću dane izlit od duha svoga te će prorokovat. E sad, ovo je vrlo važno. Budući da mi općenito ovo ne razumijemo vlastitom krivnjom, on nam se dodatno objavljuje. Objavljuje, ima toga puno, objavljuje da bi nam objasnio što je u stvari rekao i što nam je začinit da možemo uživat ono što nam pripada, i on nam je spreman dat time puninu blagoslova pedesetnice da se iskoristimo riječnikom Andrew Murraya. S time na pameti, drugi naš glavni učiteljski materijal za ovaj seminar i objava 4905. Ove objave su, ova objava, su novo prevedeni učiteljski materijali za potrebe drugog izdanja knjižice broj 46, koja je naziva Bog naš i nebeski otac neprestano govori svojoj djeci, hvala ti Isuse. Naš prvi glavni učiteljski materijal je objava 6392, u nju ćemo ući u detalje. To je objava krštenje duhom. Ona je našla svoj dom u novom izdanju knjižice broj 19, a to su sakramenti na svijetu čiste istine. To bi bio treći sakramenat, krizme ili potvrde. Dobro? Dakle, slušaj. E sad nam otac pomaže i ja neću čitati cijelu objavu, nego odlomke za vas, za dublje promišljanje. O tome što nam je začinit i kako to što uspješnije izvest da se Božji naum ostvari u nama, a mi postignemo cilj kojeg nam je On postavio. Objava 4905 naziva izlit ću svoj duh na svako tijelo. Ja sam stavio sebi zabilješku poziv na služenje u zagradama, mrtva crkva ne služi nikome. Dakle, poziv na služenje. Dakle, molim vas da uočite koja je, sjećate se, planovi, svrhe, planovi, svrhe, ciljevi, planovi, izvedbe. Vi morate znati koji je cilj toga. I onda svoj život usporediti s time i koliko odstupate usmjeriti k tome. Pazi, on kaže i na sluge i na sluškinje izliću svog duha. Pa ne misli on na sluge i sluškinje, ono kao robove, znate. Kao sluge u Engleskoj, u bogatim obiteljima, pa onda onaj butler. Jeste mislili da misli na te sluge?
Jeste misli na zaposlenje, kao ja sam sluga, kao znate, radim u toj i toj kući kod tog i tog lorda, pa ću na njih izgled svoga. Ne, ne, misli se na svoje sluge. To je zasluženje. To je zasluženje. Mrtva crkva ne služi nikome. Stoji kao spomenik, grobni. Volimo te, Isus. Pazi. Dakle, objava 4.9.05, izlit ću svoj duh na svako tijelo. Nekoliko odlomaka da dokažemo slučaje. Pazi, izlit ću svoj duh na svako tijelo i sluge i sluškinje će proricat. Zašto ljudi u crkvama ne proriču? Pa nema duha u njima. A ipak je to obećanje za svako tijelo. O tome trebaš promisliti. Zašto ljudi u crkvama ne proriču, a pri tome mislimo na buduće događaje, ili bar da ih vide jasno duhovnim okom i da mogu proglasiti uvjerenje što nam je objavljeno kroz čistu istinu, ili da govore u duhu proroštva namjesto Boga na izgradnju crkve za ohrabrenje, utjehu, hvala ti se i opomenu. Prvim Korinčanima 14. Jer nemaju duha. Oni su si u svojim razumskim konceptima, puni su sebe i time su kosti bez mesa. Jer jedino što stoji na putu Duhu Božjemu je naše vlastito ja, naše žudnje koje nisu usmjerene k njemu. O tome na seminaru. Jer je ključ prava žudnja. I kad pravo žudimo, primamo, i to je sve što on traži. Izliću svoj duh na svako tijelo i sluge i sluškinje će proricat. Tri točkice, prva rečenica i razlog za objavu. Sad dalje objašnjava da bi se mogao naravno duh izlit na svako tijelo, na svoje sluge, sluškinje i da pazi. Želim vam skrenut pozornost na vrijeme kraja, kad će se ove moje riječi ispunit. Istrest će se rog obilja moje milosti. Dakle, tu je. Ja bih rekao, grehota je to propustiti. Slušaj, evo. Želim vam skrenut pozornost na vrijeme kraja, kad će se ove moje riječi ispunit. Istrest će se rog obilja moje milosti. Ja čitam odlomke koje sam zabilježio vama na poticaj, a to je ujedno i za dublje promišljanje. Hvala ti Isuse i za duhovne razgovore. Izlit ću moj duh na svako tijelo. I sluge i sluškinje će proricat. Bez obzira na spol, izliću svoj duh na svako tijelo. Ja pretpostavljam kad kaže bez obzira na spol, da misli bez obzira na godine. Pa se ne možemo izvući ni što se tiče spola, a vjerujem ni što se tiče godina. I sluge i sluškinje će proricat. Bez obzira na spol, izliću svoj duh na svako tijelo. Slušaj, vrlo važno, ovo je onaj dio koji je onaj krasan touch, znate, slušaj sad ovo. Jer svatko tko mi želi služit i svjesno teži k meni, ta žudnja mora biti usmjerena k njemu. Ta žudnja je u stvari glavna tema. Pazi, slušaj. Jer svatko tko mi želi služit i svjesno teži k meni,
može biti siguran u buđenje svoga duha, u pritjecanje moje ljubavne sile. Dakle, ovo je njegova volja za nas sve. Stoga izgovora nema. I ne samo to, to je njegov, pazi, njegov Božji plan i cilj, njegova Božja svrha za crkvu. I to je izvedba tog plana da bi postigao tu svrhu. Slušaj, opet preskačemo. Blagdan izlijevanja duha ne smije biti samo podsjetnik na to da su moji učenici govorili stranim jezicima, nego vam to treba biti postojana i stalna opomena. Dakle, ovo je ujedno danas i opomena. Nego, ne samo podsjetnik, kako je njima bilo super, baš su bili slatki, nego vam to treba biti postojana i stalna opomena da vi također svoje srce oblikujete tako da ja mogu izlit svoj duh na svako tijelo. Ko što vidimo, on želi, ali kao da ne uspijeva. I ja sumnjam da je greška na njegovoj strani. E sad, kao nešto crkva žudi, ali i dalje se ne događa. Stoga očito crkva nešto ne radi kako treba. Zato čista istina. O, volimo te Isuse. Ponovit ćemo. Blagdan izlijevanja duha, ili ajmo ovako, čitanje dijela apostolskih u drugom poglavlju. Ajmo tako, možete slobodno tako. Blagdan, kad god da jesu duhovi, ja ne pratim crkvene kalendare, znam da su nekad duhovi takozvani, blagdan, kao to je to i u toku godine ništa, ili čitanje dijela apostolskih. Nije to samo podsjetnik, kao povijesno, ne, tebi govori. Dijete moje, ovo je moja volja za tebe, za sve vas. Bez toga ja ne uspijevam doprije do ljudi. Ti ne postižeš cilj. Pa nemaš nadvladat grijehe, poroke. Vlada tijelo nad tobom. Grijeh ne bi smio vladat nad nama. Ali vlada. Jel' tako? Zašto? Pa u sebi, svojim snagama, nemaš ti se čime oduprijeti. Nego, ovo moraš shvatiti osobno. I to je proročka riječ u tvoj život. I onda se mora događati, kao u Ezikijelovom proročanstvu, volimo te Isuse, 37.7, i ja stadoh prorokovat kao što mi biješe zapovjeđeno, i dok sam prorokovao. I dok sam prorokovao, i dok sam prorokovao, nastade šuškanje i pomicanje i kosti se stadoše pribirat. Dobro, dakle, blagdan izlijevanja duha ne smije biti samo podsjetnik na to da su moji učenici govorili stranim jezicima. Znate, jedan dio Kristove crkve, a pri tome kad kažem ovdje Kristova crkva, mislim se na sve vjeroispovijesti, bilo da su neke manje ili neke veće crkve, jedan dio Kristove crkve misli da je dan pedesetnice bio tu da bi oni govorili u jezicima, i to je to. I onda oni tu nešto mrmljaju i tako, i nastavljaju po starome, ništa pametno nemaju za reći, ništa ne razumiju Svetog pisma. Hvala ti se, niko živ ne zna za njih, jer on to, što će, govori samo u crkvi, i to je to. No, meni to izgleda kao ozbiljan promašaj, a ja nisam protiv govorenja u jezicima, volimo te Isuse, budući da i sam molim u jezicima, ali ima raznih vrsta jezika od kojih nisu svi pravi. Hvala ti Isuse, slušaj. Blagdan izlijevanja duha ne smije biti samo podsjetnik na to da su moji učenici govorili stranim jezicima.
Ovo, oni su baš govorili stranim, drugim jezicima, njima tuđim, na jezicima spomenutih naroda i narodnosti. Pazi, to je konkretno što se tada dogodilo, a to nisu jedini jezici. Nego vam to treba biti postojana i stalna opomena da vi također svoje srce oblikujete tako da ja mogu izlit svoj duh na svako tijelo. Nadalje, slušaj sad ovo. Nadalje, vi trebate imati na umu moje obećanje. Volimo te, Isus. Zato nam ga i dao. Vi trebate imati na umu moje obećanje iz kojeg možete vidjeti da nisu samo moji učenici bili posude za primanje mog duha, nego to mogu biti svi ljudi. Da svi ljudi potaknuti mojim duhom mogu govoriti što? Pa evanđelje, da zapale druge. Da svi ljudi potaknuti mojim duhom mogu govoriti ako mi u istini, ovo je onaj dodir, da svi ljudi potaknuti mojim duhom mogu govoriti ako mi u istini žele biti sluge i sluškinje, ako mi oni žele služiti, jer duhovna bijeda ljudi zahtijeva služničku pomoć. Na to si pozvan. Sjećate se da sam rekao na početku da ću Ezikila 37:1-14 protumači s pogledom na stanje crkve i na sveti poziv i poslanje. Hvala ti Isuse koji je Krist dao svojoj crkvi u posljednjim vremenima posebice, ali od početka do kraja njegove crkve. Misli se od početka vremena do kraja vremena njegova crkva nastavlja za uvijek. Pazi, ovo je vrlo važno, pa ćemo ponoviti. Dakle, ovo je za promišljanje. S ovime ćemo stati. Da shvatite da je razlog zašto ne primaš duha je ne želiš mu služiti, živiš za sebe, pun si sebe. Jer da mu želiš služiti, ti bi žudio. A svaki ko ispravno žudi, prima. Svaki ko ispravno žudi, prima. A mi ćemo ovdje učiti kako se žudi. To nam je glavna podtema, ovo je samo opir. Pazi, slušaj ovo. Nadalje, vi trebate imati na umu moje obećanje iz kojeg možete vidjeti. I trebali bi vidjeti ako gledate. Vi možete vidjeti. Što možemo vidjeti? O, volimo te, Isus, otvori nam oči. Da nisu samo moji učenici bili posude za primanje mog duha, nego to mogu biti svi ljude. Kojeg duha? Svetog. Kojeg duha? Zbog kojeg su onda činili i govorili ono što vidimo u djelima apostolskim tog duha. Jer to nisu djela apostolska, nego djela duha svetoga kroz prvu crkvu, jer nisu zapisana samo djela apostola, jer imamo Filipa evanđelistu, imamo Stjepana mučenika, hvala ti Isuse, đakona, imamo Ananiju učenika. Nije li tako? Imamo proroke i učitelje, kao što su bili u Antiohijskoj crkvi, djela 13, volimo te Isuse, prvi i drugi stih, kao što su Barnaba, volimo te Isuse, dakle nisu samo apostoli. Nego to mogu biti svi ljudi. Da svi ljudi potaknuti mojim duhom mogu, a ja kažem i trebaju govoriti, zato su ti dana usta, volimo te Isuse. Ispunit će se duhom da budu svjedoci, svjedoci govore. Zamisli, dođeš na Vrhovni sud, hvala ti Isuse, i izvedu te kao vrlo važnog svjedoka u sudskom procesu i kaže sad će govoriti svjedok taj i taj, ti šutiš. Pa misli, postavlja biti na psihijatriju. Svjedok govori. Da svi ljudi potaknuti mojim duhom mogu govoriti ako mi u istini žele biti sluge i sluškinje. Ako mi oni žele služiti, jer duhovna bijeda ljudi zahtijeva služničku pomoć. Njima će moj duh objaviti ono što trebaju govoriti. Ne možeš to svojom pameću, niko živ te neće shvatiti ozbiljno, to nema nikakvu snagu, ne možeš napraviti nikakvu razliku u tvom okruženju. To je razlog zašto nema razlike u tvom okruženju zbog tvog kršćanstva. Nema duha.
A ovo je put. Nema drugog puta nego taj put. Slušaj, njima će moj duh objavit ono što trebaju govorit i ovo vi možete vjerovat. Također i kad vam navješćuju skori sud, te tako nastupaju kao vidioci i proroci. Koji vidioci? Pa iz dijela 2 stihovi 17 i 18. Starci će sanja sne, mladići će imat viđenja. Ti vidioci, proroci, ovi će prorokat. Ja vjerujem da će dio tog proroštva bit. Skoro dolazi Isus, prijatelju moj. Neće ti sigurno prorokovat koju ćeš si curu nać, nego će prorokovat duhovne događaje. Dakle, i kad vam navješćuju skori sud, te tako nastupaju kao vidioci proroci. To nam je zadatak. To nam je zadatak. Netko mora raditi za kraljestvo. Netko mora pozivati ljudi. Dajte, spasite se. Obratite se u ime Isusa Krista. Danas je dan spasenja. Drugim Korinčanima 6 stihovi 1 i 2. Nije li tako? Te tako nastupaju kao vidioci i proroci da spase vas ljude od vječne propasti. Da spase. Ako ste vi mislili da će ovaj seminar biti o tome da ćeš se ti ispuniti duhom i uživati, onda me još nisi upoznao. Uvijek to vodi k tome da radiš. Dakle, nikad ovo neće završiti da je tebi dobro. Ovo će uvijek završiti da služiš drugima i onda će ti biti dobro. Ako ste vi mislili da će ovo biti samo žmarci i komarci, onda me vi još niste upoznali. Ja ne znam što ste do sad slušali, gledali. Ovo uvijek završava u vinogradu. Uvijek. Uvijek. Uvijek jest, sad će i uvijek će dok Isus ne dođe. I tko je to shvatio, neka kaže amen. Amen. A ovi drugi mogu slobodno amen. Reći ja o meni. Amen. Jer sad se ispunjava što je pisano, kaže. Izliću svoj duh na svako tijelo. Je li ima ovdje netko tko nije svako tijelo? Prijatelju moj, onda se odnosi na tebe. I taj neposluh će te koštati ako ne mariš, jer si pun sebe. Pazi, izliću svoj duh, jer sad se ispunjava ono što je pisano. Izliću svoj duh na svako tijelo i sluge i sluškinje će proricat. A mladići će imati jasne sne. Ja osobno ću se pojaviti na izniman ili neobičan način, jer iznimno velika duhovna bijeda prijeti ljudima. I jer svaki čovjek koji mi nudi svoju služničku pomoć može u sebi iskusiti djelovanje moga duha. Slušaj ovo. Jer svaki čovjek koji mi nudi, dakle prvo nudiš sebe kao slugu, a onda te on opskrbi. Jer svaki čovjek koji mi nudi svoju služničku pomoć može u sebi, ja dodajem i hoće, može u sebi iskusiti djelovanje moga duha. Zašto, Isuse? Tako da velika duhovna bijeda bude odstranjena. Tako da ova velika duhovna bijeda među ljudima koji propadaju bude odstranjena. Amen. I ne može, ja dodajem, drugačije nego kroz crkvu punu duha. Jer to ne može čovjek svojim snagama. To mora Krist koji živi u čovjeku kroz njega. Na što smo svi pozvani. O suhe kosti, oživite u ime Isusova. Amen. Amen.